Izborni program za uspješnu Osječko-baranjsku županiju 2025-2029. 2017. godine najavljivali smo podršku za 343 projekta vrijednosti 450 milijuna eura. Do 2024. godine uloženo je 1,25 milijardi eura za više od 1.000 projekata, odnosno realizirano je 300% više od najavljenog. Na području Osječko-baranjske županije provedeno je ili je u provedbi 81 projekt vodoopskrbe i odvodnje, 60 projekata iz sektora prometa, 20 projekata iz područja energetike, 20 projekata iz područja zaštite okoliša, 10 projekata iz područja znanosti, 60 projekata iz područja obrazovanja, 30 projekata iz područja turizma i kulture, 28 projekata razvoja poduzetničke infrastrukture i ostali projekti iz područja društvene i komunalne infrastrukture. Izgrađeni su obećani strateški projekti poput Regionalni distribucijski centar za voće i povrće 14,6 milijuna eura, Gospodarski centar Osječko-baranjske županije 8,4 milijuna eura, autocesta do Belog Manastira, međunarodni koridor 5C. Srednja škola Donji Miholjac 7,2 milijuna eura, obnovljen dvorac Pejačević u Našicama 13,3 milijuna eura, Prva gimnazija Osijek trenutačno u realizaciji 16,3 milijuna eura. Nastavljamo sa započetim smjerom rasta. Ukupna vrijednost projekata koje planiramo provesti je novih 2 milijarde eura u svim našim gradovima i općinama. Strateški ciljevi programa 2025-2029. Mladi, demografske mjere i stanovanje. Mladi, demografske mjere i stanovanje bit će u fokusu kroz program stambene politike Osječko-baranjske županije i program mjera za mlade Osječko-baranjske županije. U suradnji s Vladom Republike Hrvatske, naša županija će putem mjera stambene i obiteljske politike, različitih poreznih olakšica i politika omogućiti zadržavanje mladih, olakšati svakodnevni život mladim obiteljima te potaknuti povratak iseljenih, posebice mladih obitelji. Program mjera u iznosu od 20 milijuna eura obuhvatit će izgradnju obiteljskih kuća i stanova u gradovima i selima te obnovu sela i potpore za mlade. Gospodarstvo. Gospodarstvo u Osječko-baranjskoj županiji od 2017. godine bilježi rast poduzetničke aktivnosti i produktivnosti, a stvaranjem pozitivnog okruženja privlači i nove investicije i poduzetnike. Na tome ćemo nastaviti raditi mjerama i poticajima, mjere za pokretanje, razvoj i unapređenje poslovanja. Ulaganje u nove tehnologije, umjetnu inteligenciju i digitalizaciju. Potpora za primjenu inovacija, istraživanja i razvoja novih proizvoda. Novi program financijskih instrumenata za poduzetnike kao prekretnica u subvencioniranju poduzetnika s modelima zelenog i digitalnog gospodarstva. Mjere poticanja poduzetništva žena i mladih. Gospodarstvo. Realizirat ćemo projekte izgradnje poslovnog parka gospodarskog centra, izgradnje novih poduzetničkih zona i poduzetničkih centara, centri izvrsnosti i regionalni centri kompetencija. Poljoprivreda. Više od 20 milijuna eura izdvojit će se za poljoprivredu. Program mjera potpora u poljoprivredi i ruralnom razvoju obuhvaća 16 mjera potpora za mlade poljoprivrednike, proizvođače voća i povrća, stočarsku proizvodnju, mljekarstvo te pčelinji fond. Realizirat ćemo projekte revitalizacija mlinova u Osječko-baranjskoj županiji, poticanje stočarstva i mljekarstva, druga faza regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće, izgradnja sustava navodnjavanja, 13 sustava za navodnjavanje za 12.800 hektara površine. Vodoopskrba i odvodnja Osječko-baranjske županije. U projekte vodoopskrbe i odvodnje u suradnji s Hrvatskim vodama provešćemo ulaganja vrijednosti 300 milijuna eura te će se završiti vodno-komunalni projekti. Turizam. Nastavit ćemo razvijati posebne oblike turizma, zdravstveni turizam, cikloturizam, vinski i gastroturizam, lovni i ribolovni turizam. Obnova dvorca Eugen Savojski u Bilju. Osigurat ćemo dodatna ulaganja u gradnju objekata i popratne infrastrukture, a prvenstveno u hotelski smještaj.
Dodatno, uz prepoznate velike manifestacije kao što su Hedonist, Đakovački vezovi, ali i regionalne manifestacije kao što su Dani ribe u Belom Manastiru i Kopačevu, Čvarak fest u Karancu, Festival Tista i Baranjski bećarac u Topolju, Vincekovo, pružat ćemo podršku svim ostalim manifestacijama i događanjima. Promet. Cestovni promet. Najvažnija prometnica, autocesta Koridor 5C je završena, a predstoje i ostala ulaganja u cestovnu infrastrukturu oko Donjeg Miholjca, Našica, Đakova i ostalih mjesta, kako bi u cijelosti bila povezana sa središtem županije Osijekom i jednako se razvijala. Revitalizirat ćemo projekt brze ceste Našice-Osijek. Rekonstruirat ćemo županijske ceste u Đakovu, ulica Vladimira Nazora te cesta Pisak-Đurđanci, naseljima u općini Bizovac do Valpova, kroz naselje Selci, završiti ceste u Našicama, granice Rozmajerovac, Levanjskoj Varoši, Slobodna vlast, Ratkov Dol i općini Koška, cesta Andrijevac-Branimirovac, te rekonstruirati ceste u naselju Popovac i cestu Gorjani-Potnjani. Željeznički promet. Zagovarat ćemo nastavak realizacije projekta rekonstrukcije i elektrifikacije te modernizacije željezničke pruge Đakovo-Strizivojna-Vrpolje. Veliku važnost ima željeznička trasa Osijek-Vinkovci-Zagreb, kao i projekt revitalizacije željezničke pruge Osijek-Virovitica, koji su svrstani u strateške projekte Vlade Republike Hrvatske. Riječni promet, Luka Osijek. Završit će se izgradnja i rekonstrukcija južne obale lučkog bazena, čime će se ubrzati i završetak pokrenutih projekata i infrastrukturno urediti lučko područje vrijednosti 101,9 milijuna eura. Zračni promet. Realizirat ćemo projekt obnove putničkog terminala Zračne luke Osijek u vrijednosti 11,3 milijuna eura, te ćemo uz osnovne usluge prijevoza putnika razviti sekundarne djelatnosti kao što su usluge skladištenja, cestovnog prijevoza, ugostiteljske, trgovinske i turističke usluge. Zaštita okoliša. Brinut ćemo o zaštiti okoliša te učinkovitom gospodarenju otpadom i zaštiti zraka. Provest ćemo projekte izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom Orlovnjak i kogeneracijskog postrojenja. Ulagat ćemo u vodno gospodarstvo, energetsku učinkovitost i racionalno korištenje prirodnih resursa korištenjem obnovljivih izvora energije i istraživanjem geotermalnog potencijala. Energetika. Ulagat ćemo u aktivaciju obnovljivih izvora energije, geotermalnu energiju, kogeneracijsko postrojenje, obnovljive izvore energije i energetsku učinkovitost u zgradarstvu, solarni paneli, dizalice topline, izolacija. Energetska obnova zgrada provešće se na zgradama javnog sektora, te će se subvencijama potaknuti obnova obiteljskih kuća i višestambenih zgrada. Obrazovanje. Poticat ćemo razvoj obrazovanja kroz centre izvrsnosti u srednjim školama, razvoj predškolskog odgoja i obrazovanja kroz sufinanciranje izgradnje i dogradnje dječjih vrtića. Dogradnja škola i jednosmjenska nastava. Unapređenje uvjeta rada u osnovnim školama iznad minimalnog standarda radi prelaska škola na koncept rada jednosmjenske nastave vrijednosti 50 milijuna eura. Osnovnu školu Bilje, osnovnu školu Ante Starčević-Viljevo, osnovnu školu Ladimirevci, osnovnu školu Vladimir Nazor Đakovo, osnovnu školu Ivana Kukuljevića Belišće, osnovnu školu Ivana Kukuljevića Belišće, područna škola Veliškovci, osnovnu školu Kralja Tomislava u Našicama. Pripremit će se još i projekti osnovne škole Dore Pejačević u Našicama, osnovne škole Kralja Tomislava Našice, osnovne škole Matije Petra Katančića Valpovo, osnovne škole Dr. Franjo Tuđman Beli Manastir, osnovne škole Ivan Goran Kovačić Đakovo, osnovne škole Đakovački Selci, Miroslava Krleže Čepin, osnovne škole Jagodnjak, osnovne škole Satnica Đakovačka, osnovne škole Ladimirevci, područna škola Ivanovci, osnovne škole Hinka Juna Podgorač, osnovne škole Darda, osnovne škole Feričanci i osnovne škole Šećerana. Obrazovanje. Izgradnja obrazovne i sportske infrastrukture, poboljšanje uvjeta brige za djecu, odgoja te osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja na cijelom području Osječko-baranjske županije, suradnja sa Sveučilištem Josipa Jurja Strossmayera i potpora ulaganjima u znanstvenu infrastrukturu. Zdravstvo.
Ulaganja u zdravstvo obuhvaćaju ulaganje u mrežu zdravstvene skrbi i domove zdravlja, projekt izgradnje Centra za kontrolu i suzbijanje komaraca, ulaganja u rad ljekarni Srce i revitalizacija Galenskog laboratorija, ulaganja u infrastrukturu i opremu Zavoda za hitnu medicinu, izgradnja nove bolnice KBC-a Osijek. Socijalna skrb i osobe starije životne dobi. Uz mjere socijalne skrbi i podršku obiteljima zadržat će se i proširiti potpore usmjerene osjetljivim skupinama u društvu, djeci i mladima, osobama s invaliditetom i njihovim obiteljima, starijima i nemoćnima te ostalima. Osigurat će se sredstva za kvalitetniji rad ustanova socijalne skrbi. Kapitalni projekti iz područja socijalne skrbi vrijednosti 30 milijuna eura na području cijele županije. Obrana i sigurnost, zajedništvo i promicanje vrijednosti Domovinskog rata, obnova vojarne Beli Manastir, razvoj sustava civilne zaštite i vatrogastva, ulaganja u kvalitetu života u zajednici i razvoj civilnog društva u svim gradovima i općinama. Strateški projekti 2 milijarde eura 2025-2029. Izgradnja novog kliničkog bolničkog centra u Osijeku, nova bolnica. U suradnji s Vladom Republike Hrvatske izgradit ćemo novi klinički bolnički centar Osijek na više od 215.000 četvornih metara za 13 klinika, 6 kliničkih zavoda i 7 zavoda, kojim gravitira oko 900.000 do 1 milijun zdravstvenih osiguranika s područja cijele Slavonije i istočne Hrvatske. Vrijednost objekta iznosi 800 milijuna eura. Lokacija izgradnje bit će ulica 3. gardijske brigade Kune. Projekt je u prethodnom mandatu pripremljen s pravomoćnom građevinskom dozvolom i svi su preduvjeti za izgradnju ispunjeni. Stambene mjere, izgradnja stanova i obiteljskih kuća u gradovima i obnova sela. Model stambene politike Osječko-baranjske županije temeljit će se na izgradnji obiteljskih kuća i stanova u suradnji s općinama i gradovima, koji će biti dani u trajni najam putem stanarskog prava i omogućiti otplatu kuće ili stana u cijeni u kojoj će biti uračunat i iznos dugoročnog najma. Završetak izgradnje nove zgrade Prve gimnazije Osijek. 16,3 milijuna eura obuhvaća novu zgradu škole i opremanje sa 17 novih učionica, kapaciteta 700 učenika, neto površine zgrade od 6.973 četvorna metra. Sportski tereni, parkiralište, pješačke i prometne površine te zelene površine. Izgradnja novog znanstveno-istraživačkog centra elektrotehnike i računarstva Ferit Zicer. Vrijednost 59,9 milijuna eura. Izgradnja i opremanje nove zgrade tehnološke infrastrukture Ferita, pametne, gotovo nula energetske zgrade znanstvenog centra, korisne površine oko 16.000 četvornih metara. Za primijenjena i ciljena istraživanja, omogućavanje razvoja karijera mladim i istraživačima u suradnji s poslovnim sektorom, kao platforma istraživačima za suradnju na inovacijskim aktivnostima te za transfer znanja u poslovni sektor. Poslovni park, gospodarski centar Osječko-baranjske županije, realizacija druge faze izgradnje kompleksa Poslovni toranj. Procijenjena vrijednost 18 milijuna eura. Uredski prostori, poslovanje tvrtki, prostor za digitalne nomade te gospodarskih komora i strukovnih udruženja poduzetnika. Kompleks cijelog poslovnog parka razvijat će se u ostalim fazama izgradnje, a obuhvaća kongresni centar, izložbene hale sajamskog centra, nadzemnu garažu s poslovno-servisnim aneksom te ugostiteljske sadržaje, a vrijednost cijelog kompleksa je oko 95 milijuna eura. Revitalizacija rada mlinova i prerada žitarica u mlinarske proizvode. Nove mjere za revitaliziranje poljoprivredne proizvodnje i revitalizaciju mlinova s ciljem da ponovno postanemo središte proizvodnje brašna i pekarskih proizvoda. Skrb za starije osobe, izgradnja Centra za starije osobe Našice, dogradnja Doma za starije osobe Đakovo i izgradnja novog Doma za starije osobe Osijek.